Kako je zaista divno ime Isus. Ali ne samo da je večeras divno ime Isus, večeras je Isus živ. Ovdje je prisutan Isus večeras, vjeruješ li to? Vjeruješ li to? Gospodin je prisutan. Isuse, ti si obećao. Obećao si gdje su dva ili tri, dvojice ili trojice u moje ime, ali Isuse, ovdje je večeras 18,000 u tvoje ime. I ti si ovdje živ. Baš zato što je živ, volio bi večeras s vama poslušati njegovu riječ. Isus kroz svoju riječ nam progovara, progovara i tebi. Večeras bi volio da nam progovori. Razmišljao sam malo što iskoristiti od toliko toga. Toliko toga imamo. I onda sam se zapitao, postoji li, Boris, se možda jedna rečenica u evanđelju kojom bi mogao izreći tu radosnu vijest. Jedna rečenica kojom bi to rekao. Došao sam pred gospodina i on je rekao, probaj s ovim. Probat ćemo sa Ivanovim evanđeljem. 3. poglavlje, 16. reda, kaže ovako. Uistinu, Bog je tako ljubio svijet, te je dao svoga sina jedinorođenca da nijedan koji u njega vjeruje ne propadne, nego da ima život vječni. Uistinu, Bog je tako ljubio svijet. Dragi prijatelji, Bog je prvi ljubio svijet. Bog je prvi ljubio tebe. Nije čekao. Nije čekao da postanemo nešto savršeno, da bi onda to ljubio. Kao što mi ljudi često puta želimo da nešto bude savršeno, da bi onda to ljubili. Ne, Bog je prvi ljubio svijet. Uistinu, Ivan nam kaže, uistinu, Bog je ljubio tebe. Ljubljen si. Ljubljen sam. Ljubljeni smo. A kako je to ljubio? Nije to ostalo samo na riječima, nego je dao svoga sina jedinorođenca. Može li se više ljubiti od toga? Dao je najvrijednije što ima. Najvrijednije. Dao je svoga sina jedinorođenca. I zato bi ja vas večeras volio upoznati s jednom osobom. Volio bih vas upoznati sa jednim dječakom. Njegovo ime je Ivan. Ova slika ovdje koju vidite, ona je snimljena prije nešto više od godinu dana. Bio je to Uskrs 2018. Ja sam to vrijeme prije Uskrsa molio Isusa za jednu milost. Rekao sam, Isuse, daj mi ovoga Uskrsa, podari mi da osjetim zaista kako ti je bilo na križu, kako si ti proživio taj veliki petak, kako si se osjećao. Želio sam, onako molio sam ga, Isuse, samo daj mi trun te boli, molim te, samo da mogu podnijeti s tobom. I molio sam, ali nekako nije dolazilo. I onda na veliki petak ujutro molim dalje, dolazim pred gospodina i molim i zvonim mobitel. Mislim si, pa ne sad, barem ove dane dajte mi malo mira. Zvonim mobitel, vidim časna sestra, javljam se, sestro, što je bilo? Kaže, Boris, ajde molim te, dođi na Rebro. Dođi, treba jedna ispovijed i pričest. Mislim si, ajde, gospodine, idemo krenuti. I dolazim, ulazim, penjem se na zadnji kat, ulazim u dječju onkologiju, ulazim unutra i prolazim, ona me vodi jedan zastor i iza zastora dolazim
I ugledam Ivana. U tom trenutku, Isus je uslišio moju molitvu. Ja nisam vidio samo Ivana, vidio sam Isusa. Ali naš Isus je toliko dobrostiv, da Ivan meni nije podario samo veliki petak. Kada je Ivan primio odrešenje grijeha, kada je primio Isusa, ja sam u ovom osmijehu, u ovim očima doživio Uskrs. Nije sve stalo samo na velikom petku, ja sam dobio Uskrs, Isus mi je dao sve. Isus mi je dao Ivana i danas Ivan na nebu. Danas Ivan moli za svakoga od vas ovdje da ovaj osmijeh i ti nosiš kroz svijet. Da ti nosiš uskrsloga Krista ovome svijetu. To je radosna vijest. Ivan je prepoznao uskrsloga Krista. Ivan ga je žudio je za živim Kristom u pričesti. I to je onaj treći dio ovoga retka koji smo pročitali. Da onaj koji u njega vjeruje ima život vječni. Ne da će ga imati, nego da ga ima. Svaki put kada blagujemo Krista živoga, mi imamo život vječni. U Ivanu je prisutan život vječni. Kada pogledaš ove oči, ovaj osmijeh, ti vidiš život vječni i imaš život vječni. I svaki put kada blagujemo Krista u Euharistiji, mi imamo život vječni. To je ono što želimo. Želimo nebo. Nebo. Želimo život. Bog želi taj život i daje nam život vječni. I mi želimo nebo. Želimo nebo. Nakon toga razmišljao sam malo. Gospodine, ovo je redak. Dao si nam. Dao si nam evanđelje. Ali mi smo ovdje večeras da progledamo srcem. Kako ćemo progledati srcem? Idemo opet pokušati potražiti pomoć u riječi Božjoj. Da vidimo što nam još Gospodin može dati večeras. Nastavljamo dalje s Ivanovim evanđeljem i kaže nam Ivan u 13. poglavlju, 23. redak pa nadalje. A jedan od njegovih učenika, onaj kojega je Isus ljubio, bijaše za stolom Isusu do krila. Šimun Petar dade mu znak i reče, pitaj tko je taj o kome govori. Ovaj se privine Isusu uz prsa i upita, Gospodine, tko je taj? Kako progledati srcem? Rekao sam ti na početku da si ljubljen, da te Bog prvi ljubio. Ovaj ljubljeni učenik nije samo Ivan. I ovaj naš Ivan, i ovaj Ivan koji je napisao, taj Ivan si i ti. I što je potrebno? Potrebno je da se i mi prislonimo uz Isusa. Da se približimo i malenima, ali da se prislonimo uz Isusa i u živoga, i u Euharistiji, da se prislonimo njemu. Ali onda dok sam o tome razmatrao, došlo mi u misli, ali Isuse, ako ti se približimo u Euharistiji, ali ja želim još nešto više. I on mi kaže, pa da, ima još više. Pronađi me u bližnjima, pronađi me u ovome do sebe. I onda sam se pitao, ali čekaj, kako da onda progledamo srce? Onda on rekao, pa zar nećeš lakše progledati srcem ako su dva srca blizu, ako su zajedno? Kao što si se prislonio uz mene, uz moje srce, prisloni se i uz srce bližnjega. Dragi prijatelji, molim vas, sada je nešto. Dva srca puno će bolje progledati kada su blizu, a kada su nam srca najbliža? Srca su nam najbliža
kada se zagrlimo. Pogledaj ovoga do sebe, zagrli ga. Zagrli onu osobu koju znaš, koju možda prvi put vidiš večera, zagrli je. Zagrli, neka srca budu blizu. Večeras iz ove arene ne smije niko izaći, a da nije zagrljen. Nitko ne smije izaći. Zagrli. Ja ću nekoga naći. Zagrli, niko ne smije izaći večeras odavde da nije bio srce blizu drugog srca. Da su nam srca zajedno kucala večeras. Jer tako ćemo progledati srcem. Tako ćemo najbrže progledati srcem kada smo blizu jedni drugima. I to je naša velika želja. I za kraj jednu malu sitnicu. Sutra jedan poseban dan. Sutra je majčin dan. Želim ovdje pred svima vama zahvaliti svim majkama i one koje su ovdje u ovoj areni i one koje su doma i one koje su možda i na nebu već neke naše majke. Hvala svim majkama. Hvala posebno jednoj onoj nebeskoj majci. A preko nje ja želim zahvaliti, ali žalista, od svega srca želim zahvaliti još jednoj majci, a to je i naša Ksenija. Naša Ksenija, ona je majka i ovoga ovdje, ovo je njezina želja bila i Laudato televizije. Hvala ti, Ksenija. Hvala našim dragim majkama i hvala našoj nebeskoj majci koja nas isto tako ljubi i čuva. Vidjela ste onu prekrasnu sliku kako je ona. Ona je ovdje iznad ove arene. Ja se od početka nisam uopće bojao da će ovdje večeras Gospodin učiniti velike stvari po njezinom zagovoru. Sada vas pozivam, dragi prijatelji, da sada vas pozivam da malo ostanemo u tišini. Volio bih na kraju sada zahvaliti zajedno s vama u molitvi, zahvaliti Gospodinu za sve ono što je do sada učinio i za sve ono što će još tek učiniti. Aba, Oče, hvala ti. Hvala ti što si ti prvi ljubio svijet, hvala ti što si prvi ljubio mene, što si me stvorio iz ljubavi. Hvala ti što sam stvoren tako čudesno. Hvala ti što si me želio, hvala ti što me želiš, hvala ti što me ljubiš i što ćeš me ljubiti uvijek. Hvala ti, Oče, što si mi darovao svoga sina. Hvala ti što si nam darovao Isusa. To divno ime Isus. Hvala ti, Oče. Hvala ti što mogu prepoznati Isusa u najmanjima. Hvala ti što si mi ga darovao Ivanu. Hvala ti što mi ga daruješ i ovim prekrasnim ljudima ovdje. Hvala ti, Oče. Hvala ti što ga mogu blagovati. Hvala ti što je ispunio obećanje da će ostati s nama zauvijek živ. Živ u Euharistiji. Hvala ti, Oče. Hvala ti što smo mogli progledati srcem. Hvala ti što nisam sam gledao srcem, nego zajedno s drugim srcima. Hvala ti, Oče, za one koji su nas ovdje doveli večeras. Hvala ti za Laudato, hvala ti za Ksenju, za sve one koji su sebe dali večeras ovdje, za sve volontere, sve tehničare, za sve izvođače. Hvala ti, Oče. Hvala ti i za našu majku, Mariju.
Hvala ti za njezin da, što je ona znala reći da životu. Hvala ti za sve majke koje su rekle da životu. Aba, Oče, sve nas blagoslovi i čuvaj. I dalje, ljubeći nas, nastavi se proslavljati u našim životima. Hvala ti, Oče. Hvala ti, Abba.